Zaustavljen je sarajevski pokušaj oživljavanja aprilskog paketa ustavnih promjena u BiH. Srpski poslanici u predstavničkom domu prihvatili su negativno mišljenje komisije i time stopirali prijedlog SDP-a koji podrazumijeva prenos nadležnosti te uvođenje funkcije predsjednika i premijera BiH. Tokom dvomjesečne pauze u radu predstavničkog doma u Sarajevu su smišljane nove političke provokacije prema Srpskoj, ovaj put nisu iz kuhinje SDA. Primato o čerupanju entitetskih nadležnosti Republike Srpske opasno prijete da im preuzmu DF-ov reformator Zlatan Begić i SDP-ov Saša Magazinović. Prvi je potpisao, ispostavilo se, jalovu inicijativu za formiranje neustavnog ministarstva za dijasporu na BiH nivou. Drugi zagazio je mnogo dublje, drastične promjene ustava BiH na temeljima takozvanog aprilskog paketa. Umjesto tročlanog predsjedništva BiH, predsjednik i dva potpredsjednika. Umjesto savjeta ministara i predsjedavajućeg, vlada BiH i premijer. I povećanje broja poslanika sa 42 na 87. I delegata, koje bi umjesto entitetskih parlamenata birao predstavnički dom BiH sa 15 na 21. I tu spisku Magazinovićevih reformskih želja nije kraj. Neutralizati entitetsko glasanje, zagrabiti dodatno u entitetsko pravosuđe, poljoprivredu, nauku i tehnologiju, pa čak i u lokalnu samoupravu i ekologiju. Magazinovićeve utopističke želje, samo to su i ostale, odlučili su srpski poslanici. Mislim da SDP je pokušao malo da vjerovatno sebe negdje stavi u fokus nekog interesovanja javnosti. Nijedan bespotreban i neuspješan će to biti pokušaj. Svako pa i ovako raspakivanje Dejtonskog ustava istovremeno je i raspakivanje Bosne i Hercegovine, ocjena je Nenada Stevandića. Smatram političkim marketingom kada jedna partija koja ima dvoje poslanika mijenja ustav. Znači, ipak moramo da sagledamo situaciju, da se manemo tih ličnih reklama i marketinga i da se malo usaglašavamo. Jasni su bili i hrvatski poslanici. Ne može se najvažniji dokument na kojem počiva BiH mijenjati ad hoc, bez dogovora. Još gore od jalovog pokušaja, kažu, jeste to što se oni ponavljaju. Ustav valjda traži neki konsenzus, valjda traži neki razgovor, valjda traži dvotrećinsku većinu, valjda traži jedan širi pristup razgovoru, šta se može promijeniti, kako. Čak su i u SDA, koja je glasni pobornik što hitnijeg prelaska iz takozvane Dejtonske u briselsku fazu BiH, u izjavama obazriviji. Izmjene ustavne materije, da, ali... Ali naravno da je ustavna materija najvažnija materija u svakoj državi, da ona zahtjeva široke konsultacije, da zahtjeva jedan visoki konsenzus. Aprilski paket 2006. godine zaustavili su tadašnji bošnjački poslanici predvođeni Harisom Silajđićem. Još tada su Silajđićevi argumenti bili da bi takve ustavne promjene BiH dovele do konačnog raspada. No predlagač se na te argumente ili nije obazirao ili ih možda potajno priželjkuje. Kako god, revoltiran odlučnim ne, kopiranom arhivskom dijelu, tražio je izgovor. U suštini ovo je jedan test dosljednosti za velik broj ljudi koji sjede u ovoj sali, budući da su sukreatori ovog dokumenta gospodin Milorad Dodik i predsjednici SDS-a i PDP-a. Od 2006. na koju se predlagač poziva, Amerika je izabrala tri nova predsjednika. Svijet je prošao kroz recesiju, sada je mnogo moderniji, nastao je Facebook i druge mreže. Čak i klima se promijenila, pa i politička u BiH. Samo se u Sarajevu vraćaju na nešto što nije uspjelo, odgovaraju srpski poslanici. Marko Šukalo, savjetnik predsjednika SNSD-a Milorada Dodika, Magazinovićev prijedlog ocjenjuje kao još jedan nasrtaj na Srpsku koji ugrožava stabilnost BiH, mir i osnovna prava konstitutivnih naroda. Pokušaj to upozorava majorizacije srpske i dva konstitutivna naroda u BiH, Srba i Hrvata. I dok se svojim prijedlozima sarajevski parlamentarci vraćaju u daleku prošlost, u aktualnom trenutku legalizovali su u parlamentu nezakonito prisluškivanje. Stevandićeva inicijativa da se naloži Parlamentarnoj komisiji za odbranu i bezbjednost ispitivanje nezakonitog praćenja i prisluškivanja visokih zvaničnika BiH, za što je povod slučaj predsjednika VSTS-a Milana Tegeltije, nije dobila podršku. Upravo glasovima iz Sarajeva, koji se zaklinju u pravdu, demokratiju i evropske principe. Dvotrećinskom većinom kolega iz federacije pozvano da se nelegalno prisluškuje, da će imati zaštitu parlamenta i da se mogu sutra kupovati fi mašine, da svi mi fino uzmemo da prisluškujemo ako nam se ne sviđa. Stevandić je izrazio nadu da će bar tužilaštvo BiH, ako već nije parlament, savjesno, kako zakoni nalažu, odraditi posao.